Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Čovjekovo je zdravlje ugroženo nizom vanjskih, ekoloških, kemijskih utjecaja, ali i raznim situacijama specifičnih za ljetno vrijeme. Kako se zaštititi? Jesu li i koliko timovi hitne medicinske pomoći spremni za nepredviđene incidente koji mogu biti opasne za ljude? O svemu više u večerašnjoj emisiji. Ostanite s nama. S nama u studiju je naš večerašnji gost, to je gospodin Marijan Bašić, inače pomoćnik ravnatelja Županijskog zavoda za hitnu medicinu, kojega lijepo pozdravljam. Dobro večer, dobrodošli. Evo, povod za večerašnju emisiju nedavna je vježba koju su u Slavonskom Brodu na gradskim bazenima organizirale žurne službe, a povodom nekontroliranog isticanja klora. Dakle, što je onda moguće u tom trenutku učiniti? Pa pogledajmo na početku zapravo samo prvo priču kolege Ivana Čalića. Vatrogasna vozila, dim, hitna pomoć, policija. Prizor koji poziva na uzbunu. Na sreću, riječ je o pokaznoj vježbi žurnih službi stožara civilne zaštite grada Slavonskog Broda u situaciji nekontroliranog ispuštanja klora na gradskim bazenima. S obzirom da imamo kemikalije klor na našim bazenima, došlo je do inicijative da se napravi jedna vježba u slučaju curenja, odnosno nekakvog incidenta, tako da će to nama kao ustanovi za gospodarenje športskim objektima, odnosno djelatnicima, svakako dobro doći kao pokazna vježba kako postupiti u nekakvim iznenadnim i hitnim situacijama. Ovakva vježba po prvi puta izvedena je na slavonsko-brodskim gradskim bazenima. Presudnu ulogu odigrali su vatrogasci. Uloga javne vatrogasne postrojbe je presudna. U ovoj vježbi oni će odraditi spašavanje djelatnika bazena, znači izvlačenje na siguran prostor iz kontaminiranoga. Radit će za zatvaranje, znači sprječavanje istjecanja klora i ono sve što je isteklo i curilo van sa pumpom pokupiti. Nakon toga napravi dekontaminaciju. Nakon spašavanja, vatrogasci unesrećenog predaju djelatnicima hitne medicinske službe. Što se tiče kemijskih incidenata, ovo je vrlo bitna vježba bila za nas iz razloga što se ne susrećemo s kemijskim incidentima svakodnevno, nego to nije nešto što radimo svaki dan i posebno treba obratiti pozornost na sigurnost djelatnika. Oni moraju naučiti kako se ponašati u takvim situacijama, kako prepoznati određene situacije i u koga će se pouzdati. Jer posljedice po zdravlje mogu biti ozbiljne. Ovdje se radilo na samoj vježbi u manjim količinama klora, tako da nisu bile nekakve značajnije posljedice. Radilo se poremećaju disanja, nadražuje oči i dišne putove. Veće količine mogu izazvati puno teže posljedice, mogu izazvati čak duža izloženost i veće doze mogu imati čak i smrtni ishod. Iako na području grada nije bilo ovakvog incidenta, svaka vježba dobro dođe žurnim službama. Mi smo slične akcidente imali, ali vezano za amonijak na našoj hladnjači, gdje je vrlo uspješno riješeno i više manje koristila se ista oprema, znači zaštitna odjela za potpunu zaštitu, gdje je naš vatrogasac zaštićen po pitanju i kože i dišnih organa. A građani mogu mirno uživati u kupanju na gradskim bazenima, jer sve su službe spremne, kao što je i ova vježba pokazala. Što se toga tiče, mi smo opremljeni i obučeni da možemo u svakom trenutku intervenirati. S ovakvim vježbama samo ćemo podići razinu sigurnosti. Gospodine Bašić, evo, koji su to zapravo kemijski ili i ekološki incidenti koji su kod nas mogući eventualno da se dogode? Pa gledajte ovako, Svjetska zdravstvena organizacija klasificira kemijske incidente na nekih mogućih 6 scenarija. Uh-huh. To je prvi mogući scenarij, to je kad imamo jako i jako vidljivo isticanje kemikalija. Drugi mogući scenarij kad je to tiho i nečujno. Treći mogući scenarij kad imamo poznatu kemikaliju, četvrti kad imamo nepoznatu, peti kad je ona iz stacionarnog objekta i šesti kad je ona iz pokretnog objekta. I sad kad uzmemo da imamo u našoj
Brodsko-posavskoj županiji više od 100 km autoceste, nemamo uvid u to šta se tom autocestom cijelo vrijeme kreće, šta se nalazi u tim cisternama, ne znamo šta se može dogoditi. Kad uzmemo u obzir da imamo hladnjaču koja koristi amonija, kad uzmemo u obzir bazen, kad uzmemo u obzir preko granice rafineriju, kad uzmemo u obzir Đuru Đakovića, kad uzmemo u obzir JANAF koji se proteže duž cijele županije, jasno je da su svi ti scenariji mogući kod nas. Ja se nadam da se oni neće dogoditi, ali jasno je da su svi, da je sve moguće. Još samo bi još napomenuo ono što možda nije izravna tema ovoga, to su izvori zračenja. Dakle, izvori zračenja, pokretni izvori zračenja isto se kreću autocestom kroz nas u županiju. Mi ne znamo kad oni prolaze, gdje su, na kojim su mjestima. Isto tako moguće, vrlo lako da se dogodi bilo kakav incident. Kakve su može biti posljedice po zdravlje ljudi koji mogu izazvati razne kemijski spojevi u tim postrojenjima, u okolišu, u prometu ili objektima poput gradskih bazena, kako smo vidjeli? Kemikalije mogu izazvati nekoliko različitih posljedica. Sve je ovisno o kakvoj se kemikaliji radi, koliko dugo su ljudi bili izloženi i koje koncentracije su bili izloženi. Prvo što kemikalija izražava i efektira nadražujuće posljedice. Znači, to su, ona nadražuje gornje slojeve kože, zahvaćeni su samo gornji slojevi kože i sluznica i to se manifestira kao kašljanje, kihanje, bolovi u prsima, crvenilo, svrbež, mogu biti smrzotine, mogu biti opekline. U najgorim slučajima to završava toksičnim plućnim edemom i može se vrlo lako na svetlo nakalamiti bakterijska infekcija. Drugi način kako kemikalije djeluju na organizam, to je nagrizajuće djelovanje. Dakle, to je puno opasnije. Tada su zahvaćeni i dublji slojevi kože, zahvaćena su tkiva, zahvaćeni su organi. Postepeno može doći do odumiranja organa i do zatajivanja organa i do konačno smrtnog ishoda. Treći način kako djeluje, to je djelovanje na centralni živčani sustav. Takva osoba može biti konfuzna, zbunjena, agitirana, poremećene svijesti. Ta svijest, to stanje njegovog raspoloženja može varirati od duboke kome do delirija. Dakle, vrlo različite su mogućnosti ovisno o kakvoj se kemikaliji radi. I četvrti način, to je djelovanje na krvožilni sustav. Obično se tu radi obično kad govorimo o krvožilnom sustavu, govorimo o ugljičnom monoksidu koji se puno brže veže na hemoglobin nego kisik. I na taj način spriječava doprijemu kisika vitalnim organima i izaziva teški poremećaj disanja. Da, to je sve, ne daj Bože, što kažu da se to dogodi. No, što do dolaska hitne pomoći svako od nas može učiniti zapravo da pomogne u nesrećenom? Ovisi sve o kakvom se incidentu radi. Ako je to ovakav incident koji smo imali u našoj vježbi, onda je najbolje ne prilaziti kontaminiranom području bez kvalitetne zaštitne opreme. Kvalitetno opremljeni su samo vatrogasci koji mogu ući u kontaminirano područje. Šta će se dogoditi? Mi ćemo ići nekom pomoć, više nećemo imati jednog unesrećenog, nego dva unesrećena, tri i pet i svi oni koji krenu u pomoć unesrećenim ljudima. Ono što možemo napraviti, možemo upozoriti ostale da ne prilaze tamo. Sigurnosno djelovati dakle na okolinu, pozvat stručnu pomoć ukoliko je nikako ne ulaziti u kontaminirano područje, ukoliko je osoba koja je unesrećena sam izašao iz područja, možemo ga upozoriti što treba napraviti, skinuti odjeću, staviti u plastičnu vreću, tuširati se, najbolja dekontaminacija je tuširanje tekućom vodom, ispiranje kože očiju i takav dočekati neku stručnu službu. Ukoliko se radi o trovanju kemikalijama u nekakvom koje držimo u kući, tu je najbolje ne poticati, kad govorimo šta možemo napraviti, ne poticati povraćanje, ali ga ni ne spriječavati ako dođe do povraćanja. Svakako ga ne spriječavati. Ukoliko se radi o nekoj nagrizajućoj kemikaliji, dobro je popiti možda čašu vode, ali ne previše, dovoljno 2 dl, jednu čašu,
I ako se radi o nekoj kemikaliji koja pjeni, dobro bi bilo samo isprat usta, ništa drugo. Poput deterđenta ili nešto poput tako? Poput deterđenta ili nešto tako, samo isprat usta, pozvati stručnu pomoć, čekati da dođe. Postoji li neka određena preventivna zaštita u slučaju takvih iznenadnih slučajeva? Najbolja preventiva da se takve situacije ne bi događale, to je, ja bih rekao, na mjestima gdje se radi s kemikalijama, svakodnevno mjerenje koncentracije, svakodnevno bilježenje i sve ono što odstupa od nekakve normale, pokušati utvrditi razlog zašto je to tako. Isto tako treba veliku pažnju dati na edukaciju ljudi koji rade s kemikalijama. Oni moraju za svaku kemikaliju s kojom rade znati kakva je kemikalija, kako djeluje na ljudski organizam i kako u krajnjem slučaju pružiti prvu pomoć i koga obavijestiti ako do bilo čega dođe. Oprema koja se koristi u radu s kemikalijama obavezno mora biti servisirana. Moraju postojati jasni protokoli, jasne procedure. Dakle, tipa da u prostoriju gdje se radi s kemikalijama ne ulazi jedan radnik sam ili da ako se ne vrati za 5, 10 ili 15 minuta, ostali posumnjaju da se nešto dogodilo. Skladištenje takvih kemikalija mora biti propisno, ambalaža mora biti propisno obilježena i svakako čitati upute, deklaracije, sve ono što na njima piše. S druge strane, kad govorimo o kemikalijama u kućnoj upotrebi, tu važe ona stara pravila. Nikako ne prebacivati iz boce u bocu, ne miješati jednu s drugom, držati daleko od dosega djece, ne kombinirati, ukoliko skladištiti na nekom određenom posebnom mjestu, ukoliko u radu s tim kemikalijama dođe do bilo čega neobičnog mirisa, neobičnog osjećaja, mučnine, teškoće, prekinuti odmah, raditi s takvom kemikalijom, napustiti prostoriju, prozračiti prostoriju i potražiti stručnu pomoć. Koliko su hitne medicinske službe, evo konkretno naša u Brodsko-posavskoj županiji, spremne, opremljene i obučene u slučaju ekoloških ili kemijskih incidenata? Zavod za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije svoju veliku važnost pridaje edukaciji ljudi i vježbama i ovakvog tipa. Zašto je to važno? To je važno zbog toga što prvenstveno na taj način mijenjamo stavove. A mijenjamo stavove zbog toga da se to neće dogoditi nekom drugom, da to nije samo vijest portala, da to nije vijest samo iz medija, da se to događa i nama. Upravo zato, ne samo mi u Zavodu za hitnu medicinu, nego i sve druge žurne službe tome pristupamo izuzetno ozbiljno. I to je ono što me raduje. Evo, mi smo, samo da se još sekundu vratim na ovu vježbu, mi smo već na analizi ove vježbe već dogovorili da bi mogli nešto raditi sljedeće godine sličnog tipa. Znači da je to, da smo svjesni da to nije nešto što se ne može dogoditi što mi ne možemo zbrinuti. S druge strane, što se tiče opremljenosti Zavoda za hitnu medicinu, ne samo naš, nego i svi zavodi za hitnu medicinu u Republici Hrvatskoj, moraju se prilikom opremanja pridržavati nekakvih standarda. Prvo što nas obvezuje, to je standard o potrebnoj opremi i uređajima za djelatnost hitne medicine. Drugi standard je standard o izgledu medicinskog i opremljenosti medicinskog automobila. Isto tako postoji standard o zaštitnoj odjeći i obući. Mi nemamo po tom standardu predviđeno nekakvu dodatnu opremu za zbrinjavanje ovakvih kemijskih incidenata. Stoga djelatnici zavoda mogu samo zbrinjavati dekontaminiranog pacijenta. Za ulazak u kontaminirano područje osposobljeni su i opremljeni samo vatrogasci. Međutim, nije to pacijent za nas kao svaki drugi. Mi vježbamo puno drugih procedura, pristup takvom mjestu nesreće i pristup takvom pacijentu je u dobroj mjeri različit u odnosu na ostale. Sam,
sam početak opće zaprimanja takve dojave je već drugačiji u odnosu na ostale. Kad dobijemo dojavu, kad naš dispečer zaprima dojavu o mogućim kemikalijama. On već do dolaska našeg tima već treba tražiti puno dodatnih informacija kako bi tim mogao što kvalitetnije pristupiti mjestu. Mora znati mjesto događaja, vrstu incidenta, mora znati o kakvoj se kemikaliji radi. Ono što mi imamo, ono što mi možemo u svakom trenutku i što nam daje određenu prednost je pozvati se na smjernice izvanbolničke hitne medicinske službe u zbrinjavanju kemijskih nesreća. To je priručnik koji je izdan prošle godine gdje nam vrlo jasno daju određene upute i procedure, ali u svakom slučaju možemo kontaktirati Hrvatski zavod za toksikologiju, Centar za kontrolu otrovanja. U krajnjem slučaju to smo i napravili 2014. godine kad je za vrijeme poplava, kad nismo znali hoće li biti ugrožena hladnjača, neće, pa su nam dali vrlo jasne upute kako ćemo se ponašati ukoliko dođe do curenja amonijaka. Dalje, kad oni moraju vidjeti o kakvim se ozljedama radi, moraju vidjeti ako je slučajno cisterna sudjelovala, da li je vidljiv onaj broj, pa ispitati, nazvati dežurnog u vatrogasnoj postrojbi da vide o kakvoj se kemikaliji radi. Ono na što tim treba obratiti pažnju prilikom dolaska, opet na svoju zaštitnu opremu, naravno onu standardnu koju mi koristimo, to su zaštitne naočale, zaštitne maske, nitrilne zaštitne rukavice, to je da li ima nekakvih neobičnosti prilikom dolaska na mjesto. Da li se javlja kakav oblak, da li se javlja po mogućnosti kakav dim, da li se vide nekakve mrlje od curenja bilo čega, da li se osjeti nekakav neugodan miris. I u svakom slučaju treba koordinirati mjesto sa zapovjednikom takvog mjesta nesreće, a to će uvijek biti vatrogasac, jer oni su najopremljeniji i najobučeniji za ulazak u kontaminiranu zonu. Treba odrediti mjesto gdje će se parkirati vozilo. To mora biti niz vjetar u pravcu incidenta, gdje će se raditi prihvat dekontaminiranih pacijenata i jedna od naših obveza je nadziranje dekontaminacije. Ono što u svakom slučaju treba naglasiti, to je da je ipak ovo jedna različita situacija od one koju mi svakodnevno radimo. I zato je potrebno stalno vježbanje, stalno ponavljanje i utvrđivanje tih pojedinih procedura da ne bi došlo do bilo kakvog propusta. Jasno, postoje standardi, ali i trendovi se mijenjuju po pitanju opreme. Vjerujem da to pratite sve, je li tako? Naravno. U krajnjem slučaju incidenti su se već događali, tako da imali smo i incident u rafineriji, imali smo i poplave, imali smo i zagađenje vodotokova, tako da svakako nas to tjera da stalno razmišljamo korak u naprijed. U ljetnom periodu ljudi se izlažu velikim opasnostima ovih dana, pogotovo kad je vruće. Uglavnom su na otvorenom na raznim izletištima, u šumama, na kupanju, u nekakvim jezerima, na rijekama. Evo, postoje nekakve možda određene upute kako se čuvati od svih tih nekih opasnosti iz okoline, pogotovo evo rezidenti toplotnih udara, opasnih skokova u vodu, uboda, raznih insekata ili gmazova, konzumiranje alkohola, prehladnih napitaka pa i kvaljiv hrane. Što biste evo kao medicinsko osoblje mogli ljudima savjetovati po tom pitanju? Mi možemo dati standardne preporuke koje inače daju Hrvatski zavod za javno zdravstvo i Hrvatski zavod za hitnu medicinu. Što se tiče visokih vanjskih temperatura, svakako treba se pridržavati onog da se ne boravi u vrijeme kad je to sunce najjače od 10 do 17 sati, da se koristi prozračna odjeća i obuća, da se uzima dovoljno tekućine, najmanje 2 litre dnevno, da stariji kronični bolesnici ne napuštaju stan, da uredno uzimaju svoje lijekove ukoliko izlaze, da se drže hlada, da klima uređaj namjestimo na način da bude 7 stupnjeva manji od temperatura, 7 stupnjeva niža od vanjske temperature. Također, kad govorimo o boravku u prirodi, važno je naglasiti da ljudi ne kreću u papučama, da se kreću samo obilježenim stazama, ta obuća da bude adekvatna, zatvorena, da ne kreću u kratkim hlačama. Nakon boravka u prirodi svakako se pregledati, istuširati. Što se tiče kupanja,
Važno je da procijenimo svoje mogućnosti. Uh-huh. Da ne precijenjujemo sami sebe. Što se tiče plivanja, što se tiče skokova i ono što nam često puta nije jasno, da alkohol samo privremeno djeluje da nam daje snagu. Dakle, uh-huh. alkohol nas samo usporava, alkohol nas samo umrtvi. Uh-huh. I što se tiče same prehrane, naravno, bilo bi dobro jesti svježe pripremljenu hranu. Visoke su temperature, lako je moguće da dođe do kvarenja, mm-hmm. pogotovo kad su temperature kao što su bile 34, 35, 36 stupnjeva. Mm-hmm. Što činiti ako vas nešto ugrize, a ne znate što vas je ugrizlo? I dođe do nekakve alergijske reakcije? Čekat ćemo. Ako nas nešto ugrize, mm-hmm. Ono što ne treba praviti odmah paniku. Mm-hmm. Čekat ćemo da vidimo šta će se dogoditi. To mm-hmm. može biti. To se može kretati od malog otoka koji će proći na oblog, pa malo većeg otoka i svrbeža koji će proći na oblog ili eventualno nekakvu kremicu, do teške alergijske reakcije kad ćemo morati potražiti stručnu pomoć, zvati hitnu medicinsku službu, otići svom liječniku, ali svakako neće proći bez, ali nikako ne treba reagirati sad burno na sve ono što nas svakodnevno nas grizu komarci. Pa, da. To velika opasnost prijeti od velikih stršljenova, recimo, ne znam, pa čak i zmija, evo, ima ih po svojoj. Prijeti opasnost, ali opet čeka, mm-hmm. opet ne treba reagirati dok ne vidimo šta nam se događa. Dakle, mm-hmm. mi kad govorimo često puta, onako sa i čak i ja osobno nisam baš ljubitelj zmija, mm-hmm. ali često puta ne razmišljamo o tom da je zmija svaki drugi ugriz suhi, recimo. Uh-huh. Da će nas ugriz, da nam se možda ništa neće dogoditi zato što je svaki drugi ugriz uh-huh. suhi. Dalje, da je davanje, uh-huh. davanje protuotrova, bez davanje tog seruma bez nekakve teške i prijeke potrebe, dok uh-huh. se ne pojave simptomi koji su tipa glavobolje, mučnine, povraćanje, teški poremećaj disanja, pa i poremećaj svijesti, uh-huh. da je taj serum sklon alergijskoj reakciji. Dakle, mi ćemo kod nekom kom serum stvarno ne treba, uh-huh. moguće izazvati alergijsku reakciju koja je zapravo nepotrebna. Uh-huh. Imao sam priliku razgovarati s ljudima koje je ugrizla zmija, doduše nije bila riđavka, nego poskok. I čovjek mi je to vrlo zorno predočio. Ta reakcija je bila stvarno vrlo burna. U roku nekoliko minuta to je bilo od poremećaja vida, poremećaja disanja, ubrzan rad srca, dvoslike, mučnina, povraćanje. Ja, vrlo, vrlo, vrlo burno. Dakle, treba uvijek, ne treba nikad srljati, treba uvijek pričekati da vidimo što će se događati. Jeste li u posljednje vrijeme i koliko imali intervencija kod pacijenata koji su eventualno vani doživjeli srčani udar ili neku drugu iznenadnu situaciju da im je pozdilo? Jesu li korišteni AVD uređaje pri tome i koliko intervencija zapravo ste imali po tom pitanju? Ovako, sam broj intervencija, pogotovo u ovim ljetnim mjesecima, je negdje što se tiče Zavoda za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije, negdje u porastu od 30%. Moram reći da je to zadnjih 5 godina svako ljeto tako, otprilike se tu negdje kreće, postotak gore-dole, ali to je tu negdje. Razloga za to je više. Razloga za to su, jedan najčešći razlog povećanog broja intervencija su kronični bolesnici. Dalje, jedan mali dio intervencija odvija se stvarno zbog nastalog toplotnog udara ili izloženosti suncu, ali to je stvarno manji dio i to moram priznati da su ljudi stvarno disciplinirani da slušaju upute koje se svakodnevno čuju na medijima, mogu čitati u novinama, vide na različitim portalima, a ja bih u taj postotak stavio i postotak povećanja intervencija osoba sa srčanim udarima. To je otprilike povećanje negdje od prilike 30%. AVD uređaje nismo koristili, na sreću, ne na sreću, nego nije bilo prilike. Jednostavno nismo imali takvih potreba na mjestima gdje imamo postavljene AVD uređaje. Sam projekt je sad ušao u nekakvu drugu fazu.
Prva faza je bila postavljanje uređaja, osposobljavanje komunikacijskih ormarića, pa smo imali problem s nekima zbog kako su to sve uređaje koji se nalaze blizu druge države, pa smo imali problem miješanja roaminga i to smo sve na kraju tehnički riješili. Sad svi komunikacijski uređaji su u funkciji. Druga faza se odnosi poglavito na edukaciju. Moram reći da smo dobrano odmakli u toj edukaciji. Ostalo mi još nekoliko općina. Upravo kontaktiramo s njima oko termina kad ćemo to odraditi. A ono što smo radili, moram priznati da je interes bio jako veliki, da su ljudi to stvarno ozbiljno shvatili, da se ozbiljno radilo. Ti polaznici naši su dobili certifikate od Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, da su osposobljeni. I ja se nadam da to njihovo znanje neće trebati, ali ako bude trebalo, uvjeren sam da će ga znati primijeniti. Nastavno o nedavnom slučaju koji se dogodio, dakle, evo, vezano uz ovu djevojčicu što je umrla nakon što je predugo ostavljena u automobilu koji je bio, dakle, u izuzetno vrućoj situaciji. Što savjetuje roditeljima, kako pomoći djeci do dolaska hitne pomoći ako se dogodi da su ugrožena uslijed toplinskog udara, dehidracije i sl.? Ja moram priznati da mi ta priča malo zatekla. Na 30 godina se bavim ovim poslom. Nešto slično nisam imao prilike čuti, vidjeti i pročitati. Stvarno me malo zateklo, ali sve je moguće, tako da se i to događa. Savjeti zapravo su isti i za odrasle i za djecu. Kad primijetimo znakove toplinskog udara, to mogu biti crvenilo, otok, mučnina, povraćanje, glavobolja, poremećaj rada srca, poremećaj disanja. Najbolje je takvu osobu maknuti sa sunca u hlad ili idealno bi bilo u nekakav rashlađeni prostor, skinuti odjeću s nje, rashladiti je mokrim ručnicima ili plahtama ili onim što nam se nađe pri ruci, svakako pozvati odmah stručnu pomoć, hitnu medicinsku službu. Ukoliko je takva osoba bez svijesti, postaviti ga ili ju u stabilan bočni položaj, na taj način čekati dolazak hitne, ili ukoliko ta osoba bez svijesti ne diše, prema uputama naših dispečera započeti oživljavanje. Pa čak i slučaj da vidimo dijete u autu koje je ostavljeno. Čak i slučaj da vidimo dijete u autu. Počesto ne znamo što bismo napravili u tom trenutku. Razbiti staklo, kako ući u auto i kako izvući dijete. To su situacije u kojima treba biti spreman. To su situacije u kojima biti spreman, ali u svakom slučaju mi kad naiđemo na tako, ja bih odmah obavijestio prvo što treba obavijestiti policiju. Ipak policajci su službene osobe i oni mogu to napraviti. Ne, ja ne bih na svoju ruku, ne znamo šta se u autu nalazi. Da, jasno. Da, djeca su nekako najugroženija i njima treba uvijek pomoć na sve moguće načine zapravo. Da. Evo, gospodine Bašić, za kraj jedna općena poruka gledateljima kako čuvati svoje zdravlje. Evo, ljeto je dugo toplo, bit će, kažu, svakakvih još situacija, ne dao Bog nekakvih incidenata nepredviđenih, ali vjerujem da svi moramo biti nekako na oprezu. Najbolji način čuvanja svog zdravlja je pridržavati se savjeta stručnih osoba. Bilo da su to liječnici obiteljske medicine, bilo da su to nekakve službene institucije koje daju određene poruke kao što su Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Hrvatski zavod za hitnu medicinu i ne raditi ništa na svoju ruku. Jasno, da. Hvala lijepo. Jedno što možemo na svoju ruku poslušati vaše savjete. To je svakako. Hvala lijepa što ste nam došli i evo podijelili s nama korisne zapravo informacije i korisne savjete koji su itekako primjenjivi u svakodnevici. I hvala na vašem vremenu. Hvala što ste pozvali me. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, gospodin Marijan Bašić iz Zavoda za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije, bio nam je gost u Bioritmu. Vjerujem da smo puno naučili od njega. Ostanite svakako i dalje uz naš program, slijedi Brod kulture, a mi se vidimo ponovno sljedeće srijede u istom terminu. Do tada, doviđenja.